Dođite vile k nama i kazujte nam svoju priču. Sada ležim mirno i slušam pozorno. Vrt svjetlosti. Bio jednom jedan prekrasan vrt koji se protezao daleko i široko, od dolina do ravnica, od brda do morske obale. U tom prekrasnom vrtu rastao je svaki cvijet, svaka biljka, svako drvo. U tom prekrasnom vrtu živjela je svaka ptica, svaki leptir, svaka pčela. U tom prekrasnom vrtu sva djeca svijeta voljela su se igrati. Vrt ih je svaki dan činio zdravima i sretnima. Na sredini vrta, na vrhu najvećeg brežuljka, stajala je zlatna kugla. Zlatna kugla sjala je tako jako da je vrt ispunjavala proljetnom svjetlošću. U podnožju brežuljka živjela je žena koja se brinula o zlatnoj kugli. Ona je bila tkalja prirode i njezin je zadatak bio lašiti kuglu i održavati ju blistavom. Živjela je u sobi s tkalačkom košarom i tkalačkim razbojem. Svaki je dan odnosila svoju tkalačku košaru u vrt i punila je svježom travom, cvijećem i lišćem. Zatim je na svom tkalačkom razboju tkala mekanu prirodnu tkaninu. S tom se tkaninom penjala na vrh brežuljka i lašila zlatnu kuglu do jakog sjaja, sve dok kugla ne bi ispunila vrt proljetnom svjetlošću. Dugo vremena sve je bilo sretno i dobro. Zlatna kugla je trebala vrt, a vrt je trebao zlatnu kuglu. A djeca su uživala igrajući se na tako prekrasnom mjestu. Ali jednog dana novi kralj zavlada zemljom. Taj se novi kralj zvao kralj nije ga briga, jer ga nije bilo briga ni za koga osim za njega samog. Kralj nije ga briga, nije se brinuo ni o cvijeću, ni o biljkama, ni o drveću. Kralj nije ga briga, nije se brinuo ni o pticama, ni o leptirima, ni o pčelama. Kralja nije ga briga, nije bilo briga što djeca nemaju lijepo mjesto gdje će se igrati. Kralj nije ga briga, brinuo se samo o onome što je on volio, a volio je skupljati i pohranjivati blago. Tako, čim je kralj nije ga briga, zavladao zemljom, naredi svojim radnicima da kopaju rudnike blaga i da grade dvorce u kojima će to blago čuvati. I polako, jako polako, prekopaše prekrasni vrt i preko njega napraviše put do rudnika blaga i dvoraca u kojima su to blago čuvali. Kako je vrt postajao sve manji i manji, tkalji prirode bilo je sve teže i teže svoju okruglu košaru napuniti cvijećem, travom i lišćem. Bilo joj je sve teže i teže na svom tkalačkom razboju iskati meku prirodnu tkaninu. Bilo joj je sve teže i teže lašiti zlatnu kuglu da se sja, pa zlatna kugla polako prestade sjati svojim veličanstvenim proljetnim svjetlom. Zlatna kugla ostade mutno siva, siva kao oblaci na tmurni olujni dan. Uskoro je prekrasni vrt nestao. Nije više bilo ni cvijeća, ni biljaka, ni drveća. Nije bilo ni ptica, ni leptira, ni pčela. I nigdje nije bilo lijepog mjesta na kojem bi se djeca igrala. Sve što je ostalo na vrhu najvećeg brežuljka bila je velika mutno siva kugla. U sobi, u podnožju brežuljka, sjedila je tkalja prirode. Imala je praznu košaru i prazan tkalački razboj. Zemlja unaokolo bila je pusta i smeđa. Bila je puna rupa na mjestima gdje su bili iskopani rudnici blaga. Bila je prekrivena dvorcima u kojima su čuvali blago. Prošlo je mnogo godina. Vrt je bio zaboravljen, a djeca su rasla naviknuta na to da nemaju lijepo mjesto za igru. Kralja nije ga briga, nije bilo briga što je prekrasni vrt nestao. On je odlazio u svoje dvorce i bio sretan brojeći svoje blago. Ali jednog dana slučajno pogleda kroz prozor dvorca i ugleda brežuljak s mutno sivom kuglom na vrhu. Kakav užasan pogled, reče on sam sebi. Moram pokušati skriti svu mutnu sivu kuglu, zbog nje se osjećam nekako neugodno. Tad kralj nije ga briga naredi svojim radnicima da oko brežuljka s mutno sivom kuglom na vrhu sagrade visok kameni zid. Visok kameni zid nije imao prozore ni vrata. Nitko nije mogao ući i vidjeti mutno sivu kuglu, a tkalja prirode nije mogla izaći. Ostala je sjediti u svoj sobi sa svojom praznom košarom i praznim tkalačkim razbojem. Jutro nakon što je zid bio završen, kralj nije ga briga, probudio se prilično bolestan.
Kada se pogledao u ogledalo, vidio je da je postao prilično siv. Siv kao oblaci na tmuran olujni dan. Sve liječnike u kraljevstvu pozvali su do njegove bolesničke postelje. Oni nikada prije nisu vidjeli takvu bolest. I bez obzira na to kako su mu lijek pokušavali dati, činilo se da ništa ne pomaže. Zapravo kralj nije ga briga, svakim je danom bivao sve sivlji i sivlji i njegova je bolest postala tako opasna da je umro prije proljeća te godine. Na dan kada je kralj njega briga umro, na visokome kamenom zidu počele su se pojavljivati pukotine. Te su pukotine na zidu bile jako sitne, ali blizu zida igrala se djevojčica, također veoma sitna. Djevojčica zaključi da se može provući kroz jednu od pukotina u zidu i kad se provukla unutra, ona se zagleda u brežuljak i u veliku mutno-sivu kuglu. Tada ugleda sobu u podnožju brežuljka, ode do nje i zaviri unutra. U sobi je sjedila tkalja prirode sa svojom praznom košarom i praznim tkalačkim razbojem. Tkalja prirode joj se nasmiješi s velikim naporom, ali prijateljski. Nadam se da si došla na vrijeme, reče joj. Preklinjući djevojčicu da uđe, ispričao je priču o prekrasnom vrtu koji se jednom protezao po cijeloj zemlji. O cvijeću, biljkama i drveću, o pticama i leptirima, a i pčelama. Ispričao o svojoj košari u kojoj je skupljala svježe cvijeće, travu i lišće. Ispričao je o tkalačkom razboju i mekanoj prirodnoj tkanini koju je nekada tkala. Ispričala je o svome zadatku da lašti zlatnu kuglu i da joj održava sjajnu svjetlost, tako da kugla može vrt ispuniti proljetnim svjetlom. Djevojčica u čudu raširi oči. Moramo vratiti vrt i moramo vratiti zlatni sjaj velikoj mutno-sivoj kugli. Zaplače ona. Pa, nasmiješe se tkalja prirode, postoji način da se to učini, ali ja sam prestara da to učinim sama. Trebat ću tvoju pomoć i pomoć sve djece u zemlji. Morate biti spremni i jako naporno raditi. Vrati se kroz pukotinu u zidu i skupi svu djecu koju možeš naći, tada ću vam reći što morate učiniti. Nadam se da ćete doći na vrijeme, nadam se da ćete doći na vrijeme. Djevojčica se provuče kroz pukotinu u zidu i skupi svu djecu koju je uspjela naći. Djeca su je slijedila do sobe tkalje prirode, gdje su svi sjeli i slušali. Tkalja priroda izvadi kutijicu i dade je djeci da je pogledaju. Ovo je moje blago, reče im. Sakupila sam ga u vrtu prije nego su ga prekopali. Tada otvori poklopac kutije i djeca vidješe 1000 sitnih sjemenki. Uz vašu pomoć i mnogo naporna rada mi možemo zasijati ovo sjeme i vratiti vrt. Tada ću moći tkati novu prirodnu tkaninu i moći ćemo mutno-sivoj kugli vratiti sjaj. Tkalja prirode pokaže djeci kako prekopati tlo i kako posijati sjeme, te kako zalijevati i s ljubavlju njegovati nove biljke. Djeca su se svaki dan vraćala kroz pukotine u zidu i radila u vrtu ispod brežuljka s mutno-sivom kuglom. Kada je vrt bio dovoljno visok, tkalja prirode dade djeci svoju okruglu košaru da je napune svježom travom, cvijećem i lišćem. Tada je sjela za svoj tkalački razboj i ponovno je mogla iskati mekanu prirodnu tkaninu. Zatim djeca odnesuše tkaninu na vrh brežuljka i počeše lašiti mutno-sivu kuglu. To je trajalo jako dugo. Mnogo su se dana djeca vraćala kroz pukotinu u zidu i lašila mutno-sivu kuglu. I polako, trebalo je jako mnogo vremena, djeca vratiše zlatni sjaj. Velika kugla opet zasvjetli tako jako da cijeli vrt u podnožju brdašca ispuni zlatnom proljetnom svjetlošću. Djeca su se i dalje lašila zlatnu kuglu, sve dok jednog dana njena zlatna svjetlost nije zasjela tako snažno da se zbog nje visok kameni zid srušio. Na to se zlatna svjetlost proli zemljom, da je prelijepi vrt opet imao snage protezati se daleko i široko, od dolina do ravnica, od brežuljka do obale mora. I ponovo, kao i prije, djeca su imala mjesto na kojem će se prekrasno igrati. Čiča miča, gotova je priča. Ko se priče sjeća, pratit će ga sreća.